Dobar vam dan, dobro nam došli kao i svakog četvrtka i današnji četvrtak zdrav. Zato smo u goste pozvali našeg dragog stručnog suradnika i apsolutnog autoriteta kad su u pitanju implantati, zubni implantati, našeg stomatologa, stomatološkog vizionara, doktora Zdenka Trampuša. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Vi ste već kućni zapravo gost i već dosta četvrtaka smo se upoznali s onim što radite i naši gledatelji već podosta znaju o tome. Mi ćemo reći iz najave zapravo je gotovo dovoljno. Čuli smo svašta. Ono što vas izdvaja od drugih na području implantologije svakako jest određena revolucija. Pa trudimo se svakog dana donijeti u stomatološku stvarnost nešto novo što god možemo iz svijeta. Da, i to stiže uspješno zapravo i hrvatski, pa neću reći pacijenti, ali klijenti na neki način prepoznaju kvalitetu. Dragi gledatelji, vi također možete sudjelovati u današnjoj emisiji, možete postaviti pitanje doktoru Trampušu, on će vrlo rado odgovoriti. Nazovite nas na naše brojeve telefona, a ako imate nekakvu kompleksniju stvar za riješiti, možete nam pisati i na e-mail adresu zdravi.cetvrtak@gmail.com i naravno opet u najskorijem mogućem roku dr. Trampuš će se potruditi i odgovoriti vam. All-on-4 metoda je nešto o čemu smo već dosta govorili, a vjerujem da će zanimati naše gledatelje koji imaju problem bezubosti, koji inače nije zanemariv čak i na europskom području, 40% ljudi ima ovu vrstu problema. Pa da, možemo rezimirati ukratko ono što smo već do sad rekli u našim prošlim susretima. Dakle, bezubost je jedna opća pošast današnjeg čovječanstva koja zauzima značajno mjesto u smislu invaliditeta, čak 40%. S pravom to možemo nazvati invaliditet jer ipak probava nam počinje u ustima i s tim u vezi možemo povezati puno bolesti koje su vezane uz probavni trakt. Znači, ne samo estetska Da, svakako nije to priča, samo estetski nedostatak, već i dubljih. funkcionalni nedostatak, isto tako i posturalni nedostatak. I fonetski na neki I fonetski, način. dakle ima puno aspekata koje mi gubimo gubitkom zuba. Isto tako ih možemo vrlo brzo u današnje vrijeme kad je sve bazirano nekako u jedinici vremena, manje više već u minutama, rekli bi ne u satima, poštediti pacijenta sa previše dolazaka ili previše izbivanja sa posla i nadoknaditi mu sve ono što fali u relativno kratko vrijeme. Da, to je upravo ono što zapravo je različito od uobičajenih priča o kojima smo slušali kad su ljudi da bi riješili pitanje bezubosti zapravo morali uzeti godišnji bolovanje, mjesecima se ne pojavljivati među ljudima jer je to sve skupa jako dugo trajalo. All-on-4 je zapravo jedna od metoda koja to sve skupa rješava u koliko? U vrlo kratkom vremenu mi smo u stanju dakle pacijentu vratiti njegovu funkciju i svega onog što smo nabrojali već unutar nekakvih 8 tjedana. I to apsolutno u potpunosti. Dakle, i on nakon 8 tjedana, nakon što je sve gotovo, ima savršenu funkciju zubnu. Savršenu zubnu funkciju, savršenu estetiku i sve ostalo što ide. Nema onoga jedite tekuće. Ne. Nema toga više. Nakon 8 tjedana više nema. A u međuvremenu moramo malo surađivati. Ne, mislim, nije stvar u nikakvoj pretjeranoj, ajmo reći, suradnji, pridržavanju nekakvih specijalnih postulata. Sve smo sveli na one minimalni optimum koliko je potrebno da rad bude uspješan, a da pacijent trpi što manje. Dakle, od samog početka, već iza same operacije, pacijent je u mogućnosti socijalno komunicirati, nužno naravno poslužiti se i žvakanjem, doduše ne pretvrde hrane, ali on je apsolutno funkcionalan. Dakle, suradnja je eto samo utoliko da se hrana mrvicu prilagodi, ona ne mora biti tekuća, ali ne može biti niti jako zahtjevna za žvakanje. Tako je. Hoćemo mi objasniti kako teče procedura? Dakle, dijagnostika je nešto procedura teče, dakle, započinje naravno sa dijagnostikom, kao što ste pripomenuli. Rentgenska dijagnostika u svakom slučaju mora biti trodimenzionalnog karaktera uz samu onu informativnu, popularno zvan ortopan snimku, koja nam daje tek neke površne informacije i na njoj svakako ne možemo temeljiti našu ozbiljnu dijagnostiku.
Iz tog razloga pacijentu je potrebno uvijek objasniti da treba doći u ordinaciju i da na licu mjesta moramo očitati, da trebamo naravno i klinički pregledati, a na koncu konca i posavjetovati se sa samim njim što očekuje i reći mu odgovoriti na sva pitanja. Odgovoriti mu na sva pitanja koja zanimaju njega i koja su vezana uz taj problem. Znači jedino je tako moguće stvoriti nekakvu sliku kako i operacijski protokol kako napraviti zube do finala. Iza toga, kada i ako pacijent pristane na sve ono što je potrebno, kreće se u izradu prototipa samih zuba koje pacijent dobiva na dan operacije. Na dan operacije ugrađuje se potrebnih 4 implantata u čeljust u kojoj se radi. Mogu to biti i obje čeljusti istovremeno. I nadoknađuju se provizornim nadomjestkom, isto tako, ali moramo naglasiti fiksni zubi. Nije to nikakva mobilna proteza. Dakle, nema vađenja, nema čaše, nema vađenja, nikakvih protezskih nadomjestaka iz usta, nema čaše, nema takvih stvari. Znači sve odmah nadomještamo pacijentu ono što mu je nužno potrebno za funkcioniranje. Nakon toga, kad prođu 2 tjedna, vade se šavovi. Nakon što prođu nekakvih 6 do 8 tjedana, koliko je minimalno za sraštavanje naših mekih tkiva, možemo uzeti otisak za finalni rad. Finalni rad je gotov vrlo brzo, u svega nekoliko dana i pacijent može slobodno gristi što god želi. Da, onda više nema čak ni ovih suradnji, jel? Pa ima suradnje, dakle suradnja je potrebna u smislu follow-up, dakle jednog praćenja pacijenta. Naravno, svaki pacijent nakon završene operacije dobiva i upute kako se zapravo treba dalje ponašati. Pisane upute, kod mene dobivaju i pisane upute, lako je reći, međutim, znate kako je, svi mi imamo nekakve dnevne ritme i obaveze, puno je lakše ako čovjek ima nekakav podsjetnik kući pa se onda još jednom prođe kroz ono što smo pričali. Puno je tu zadataka koje treba svladati i promijeniti neke stvari zapravo u svakodnevici, jel, i pridržavati se barem u prvo vrijeme. U prvo vrijeme. Jedino što moramo reći isto tako da razveselimo naše pacijente, da u svakom slučaju ja se često puta znam našaliti da su iza toga kao Formula 1. Dođu u boks, na jednostavan način demontiramo, pod navodnike reći, čeljust u kojoj smo radili all on 4 i zubi mogu slobodno na reparaturu ili na čišćenje u laboratoriji dok pacijent u miru popije kavu ili bilo šta drugo. Da. To je all on 4 metoda zapravo dolazi u obzir kad imamo zdravu čeljusnu kost. Pa ajmo reći kad imamo minimalno dovoljno količine čeljusne kosti. Koja propada uslijed, sad vas moramo i to pitati, zašto se uopće događa propadanje čeljusne kosti? Pa dobro, sve počinje sa karijesom i ako se želimo našaliti, onda možemo reći da je svaki zub za vađenje, samo ga treba početi popravljati. Ali šalu na stranu, zubna kost propada posljedično paradontološkim promjenama, znači uslijed nekakvih bolesti samog parodonta ili bolesti koje nastaju karijesom, ili pak nekakvih cističnih promjena, ne daj Bože udesa koji se dešavaju ljudima. Oni koji izgube, dakle posljedično tome sve zube i koji su nosioci proteza i to su dugo godina, dakle možemo to reći čeljusna kost, greben čeljusni propada uslijed tog pritiska, dakle uslijed te nekakve funkcije dolazi do povlačenja kosti, da se sad previše stručno ne izražavamo radi same publike. Samo smo htjeli objasniti kako uopće dolazi do propadanja. I uslijed toga jednostavno kod nekih osoba dolazi do potpune resorpcije, nestajanja grebena. Dakle, ostaje samo jedan tanki koštani dio koji je implantološki gledano apsolutno neupotrebljiv. Dakle, vi ne možete u njega ugraditi nikakve all on 4 implantate. All on 4 tada je nemoguće. Apsolutno je tada nemoguće ugraditi. Međutim, imamo mi rješenje i za to. Da, dakle, nažalost sada... Jedna revolucija, recimo to tako, jer je zapravo to prvi postupak te vrste u Hrvatskoj. Je, to možemo reći da je u Hrvatskoj do sada se nije primjenjivao taj postupak. Postupak je već 80-ih godina prošlog stoljeća izumio, nažalost sad već pokojni profesor Brenemar koji je preminuo 20.12. prošle godine.
jednostavno on je doveo jednu revoluciju. Često volim spomenuti njegovu rečenicu, ako već jesmo na mjestu događaja gdje se izgubila kost, pa pomaknimo se samo u etažu više i naći ćemo dobro sidrište. Što je želio s time reći? Dakle, sve one postupke koji zahtijevaju puno vremena od pacijenta, kao što su podizanje sinusa, stvaranje nekakve nove kosti, popularna augmentacija takozvana, jednostavno više nije onda potrebna. Znači, sve te stvari možemo tada zaboraviti i jednom jednostavnom metodom doći do novog sidrišta u takozvanim jagodičnim zigomatičnim kostima. Imamo i primjer Evo, ovdje. imamo i primjer, možda možemo i pokazati. Samo malo podignite višlje da to vide naši gledatelji. Doći će kolega pa ćemo to pokazati. Dakle, sve skupa, svi ovi nosači, ja ih tako laički mogu nazvati, Možemo se ugrađuju tako reći. etažu više. Da, možemo reći etažu više, dakle, u naše jagodične kosti, što Evo, je ako naša... možete samo prema kolegi okrenuti malo da to vidimo. Dakle, Evo, naše ciljano područje tada više nisu čeljusne kosti, nego je tada zigomatična kost, odnosno jagodična kost, popularno nazvana. Dakle, tada može biti to, ako nam je u području prednjih zuba potpuno sačuvan, recimo, prostor za implantate, možemo postaviti tada dva implantata, kao što smo već pričali, kao što je postulat u Ollonforu. Međutim, u stražnjoj regiji, kada nemamo prostora za implantate u kosti, možemo iskoristiti, dakle, rekli smo, jagodičnu kost. Ako nije sačuvana niti prednja etaža kosti, možemo iskoristiti zigomatičnu kost, kao što se vidi na lijevoj strani pacijent, dakle, Damija, ovog našeg manekena. Znači, možemo iskoristiti takozvani i quad Ollonfor napraviti, znači, sa 4 implantata, znači, za svake strane po 2. Na taj način možemo... Što se tiče cijele procedure, zapravo je vrlo slična kao i Ollonfor. Protezki gledano, da. Protezki gledano, apsolutno je identična. Naravno da u smislu operativnog zahvata zahtijeva određene drugačije pristupe. Ma ne bih rekao kompliciranije, nego jednostavno drugačiji je pristup i mi koji smo se izvještili, ajmo reći, u tom zahvatu, ne smatramo da je to ništa specijalno zahtjevno, već je jedan drugačiji pristup u, rekli smo, etaža više. Da. Što se oporavka tiče, je li sad tu nešto više i sve je isto? Apsolutno jednako, znači, opet, kao i u maksimalnom roku od 8 tjedana zapravo rješiva cijela priča. Vi ni ne znate više da ste operirani nakon 2 dana, nakon 1 dana više ne znate. Jel? Ako izuzmemo ono što je normalno, dakle nekakva postoperativna oteklina, jer bolova više dana stvarno, možemo reći, nema. Današnja farmakologija odlučila nam je da je... nulu, ne postoji. Pa odlučila je da je bol jednostavno prošlost. Kak je jedan moj pacijent rekao, bol je u ovoj ordinaciji protjerana. Ja mislim da je protjerana iz cijele Hrvatske ako čovjek pravilno upotrebljava lijekove. Da su tu u stvari bitno uznapredovale, bol je zaista moment koji više ne postavljamo kao pitanje. Dakle, tako je. Vjerujem da vi u svojoj svakodnevnoj praksi također ne odgovarate više na ta pitanja. Pa, znate šta, pitanja uvijek ima, nikad nisu bedasta pitanja, bedasti su obično odgovori, kažu ljudi, ali naravno da se ljudi boje boli. Naravno da se ljudi boje boli. Da, to je vrlo učestao strah i učestao razlog zbog kojega ljudi sebe dovedu u situaciju da trebaju neke od ovih metoda. Da, nažalost, to je istina. To je istina. Iako u današnje vrijeme nema mjesta takvoj vrsti straha, pozvat ćemo vas, dragi naši gledatelji, da postavite svoje pitanja doktoru Trampušu, našem stručnom suradniku. On će vrlo rado odgovoriti. Sve što trebate napraviti je okrenuti naš broj telefona koji već poznajete, to su vam već poznati brojevi. Rekli smo da treba malo surađivati. Dobiju pacijenti pisane upute, što u njima piše? Pa u njima piše uglavnom kako održavati higijenu nakon što završimo, dakle, jedan Ollonfor u konačnici, a u samom prije dakle, kirurškog zahvata dobe, znači, i upute kako se ponašati i onih narednih, recimo, 15 dana nakon operativnog zahvata. Uvijek dobe, znači, upute koje preparate treba koristiti,
Mahom su to preparati koji sadrže hijaluronsku kiselinu koja djeluje na način da nam olakšava zacjeljivanje i ubrzava zacjeljivanje samih hrana. I dakle, to su nekakvi osnovni higijenski, ajmo reći, uvjeti koje treba pacijent zadovoljiti. Naravno da su tu i mekane četkice koje omogućavaju da se i sama rana i operativno polje lijepo očisti, jer je plak naš najveći neprijatelj u tom smislu, jer je najljepša podloga i hranilište za naše bakterije koje žive s nama u simbiozi doduše, ali u nekakvim situacijama, operacije mogu biti i patogeni. Da. Sve to nazivamo operacijom i to jest zapravo operacijski zahvat, međutim sam pacijent je zapravo tu u nekoj vrsti wellnessa, jer nema boli, ne osjeća ništa, a zapravo se njime bavite onako baš vrlo ozbiljno. Pa da, naravno, kad ste već spomenuli da je u nekoj tipu wellnessa, možemo reći da se danas treba primjenjivati, da treba u principu sljubljivati vještine koje posjeduju i druge struke, pa tako i fizioterapija, ne bi li naš pacijent mogao biti što bolje pripremljen za nekakav zahvat. Jer nije samo odagnat strah dati čovjeku tabletu koja će ga jednostavno osloboditi nekakve anksioznosti, dakle potopiti ga na neki način, sedirati, već je naš cilj da pacijent stekne i nekakvo povjerenje u ono što radimo. Takvo povjerenje to je vrlo važna kategorija. Naravno, to je prije svega ono što možete dati svojim stavom, svojom stručnošću. Nakon toga slijedi i ono ophođenje prema pacijentu što mu se nudi pred operaciju. Ja konkretno mojim pacijentima uvijek omogućavam da se naprave zahvati limfne drenaže kako bi posljedice one koje pacijenti između ostalog isto tako ne vole, a to su otekline, bilo što manje. Aha, znači tome se može zapravo stati na kraj na neki način, odnosno dovesti na minimalnu mjeru. Apsolutno na minimalnu mjeru. Limfnom drenažom dovoljno puta prije. Limfna drenaža je dovoljno da se sat vremena prije napravi uz određenu farmakoterapiju, da apsolutno izostanu prva 2 dana bilo kakve promjene na licu pacijenta. Da, i zapravo se svi pacijenti vrlo brzo iz vaše prakse, sad je ovo pitanje koje bi postavila, vjerujem, većina onih zainteresiranih, savršeno funkcioniraju zubi već idući dan. Pa savršeno treba da se naviknete koliko? 8 minuta. Treba do 10 minuta sigurno. To je ozbiljno vrijeme. Rekli smo da je taj strašan oporavak koji traje do 10 minuta, odnosno navikavanje na nove zube u metodi All on 4, to zapravo i kad su u pitanju manji implantati, to samo ubrzava proces, jel? Kad je u pitanju, dakle, gubitak jednog zuba, gubitak 2 ili... Pa kad govorimo... Ja to zovem manjim zahvatima jer ipak mi ovo djeluje kao nešto vrlo ozbiljno. Svakako da je to jedno manje operativno polje. Pa s tim u vezi naravno i posljedica manja. Često puta pacijent, ako je to gubitak jednog zuba, ima sačuvanu tako lijepu količinu kosti da nije potrebno poduzimati apsolutno nikakve rezove. To je takozvana metoda, ajmo reći, flapless, znači bez rezanja, bez odizanja režnja. Na taj način ugrađuje se implantat točno na svoju poziciju sa točno uklanjanjem toliko zubnog mesa koliko je promjer implantata. Na taj način izbjegavamo ne samo postoperativne bolove, već nema ni krvarenja, nema šavova, nema znači svega onog što eventualno stvara ljudima još dodatni stres. Da, a i prije samog pristupa zapravo stvara otpor znatan, jer kad ljudi počnu razmišljati o tome što ih sve čeka, onda zapravo odgađanje dovodi do većih zahvata i većih komplikacija prije nego što dođu u vaše ruke. U svakom slučaju tu se slažem s vama. Znači čim prije, tim bolje. Čim prije, tim bolje. Ako se već desi problem, riješiti ga treba u startu, jer kasnije odgađanjem dolazi samo do veće progresije problema, većih upala, većih oštećenja kosti i naravno većih kasnijih zahvata koji su potrebni za izgled da se gubitak nadoknadi. S obzirom da je proteklog tjedna na naš e-mail zdravi.četvrtak@gmail.com stigao jedan upit, ja ću vam ga sad
prepričati ukratko. Jedna mama je pitala, s obzirom na njenom 10-godišnjem djetetu, stomatologinja kaže da bi izvadila zub donju šesticu, jer je navodno unutra nastao nekakav proces i ne može se spasiti. Majka traži drugo mišljenje i kaže da ona ne bi vadila zub djetetu. A sad što vi mislite kao stručnjak? Pa ja moram reći da ovaj puta moram nekako stati ipak na majčinu stranu iz jednog specifičnog razloga. Dakle, u nekakvom rastu i razvoju naša djeca dobivaju nekakav prostor u kosti. Govoreći o nekakvom 10-godišnjem djetetu, sigurno da se još prostor i pretkutnjaka i tako, dakle još tu postoji, dakle možemo razgovarati godina prije ili kasnije kako se ko razvija, međutim u tom vremenskom prostoru još uvijek nam treba mjesto, dakle u čeljusti za buduće zube. Dovoljno bi bilo za nekakve upalne procese da se to mjesto oštećenog zuba drži dovoljno otvorenim. Razumijete, to vam je kao prozor u kući, dakle morate ventilirati da u kući ne bi da se ne stvori pljesan, recimo tako. Tako isto i zub, ako se drži otvorenim, nema stvaranja upale okolne kosti, jer se to sve drenira na neki način, izlazi van. Pa bi trebalo to tako sačuvati do kraja, barem do nekakve tako 13. 14. godine, kad onda možemo eventualno izvaditi, znači tako, iako ako se ne radi o opsežnim baš. Objašnjenje zapravo bilo, ako treba vaditi zub, a mišljenje je stomatologinje da treba, da je to poželjno napraviti čim prije kako bi se razmjestili ostali zubi. Pa ja bi tu opet potražio pitanje struke, odnosno odgovor u struci, ako i teško je lamentirati naravno ovako na glas, a bez dobre dijagnostike. Imali smo samo e-mail poruku. Pa rekao bi da bi svakako uz nekakav ozbiljan snimak, uz nekakvu ozbiljnu pretragu mogli doći do nekakvog zajedničkog zaključka. Ako je kolegica već odlučila da se takav zub treba vaditi, onda u svakom slučaju mi popularno to zovemo plachalter u struci ili ti ga držač mjesta. Čuvar mjesta. Dakle, čuvar mjesta kako bi se onda u budućnosti moglo sve to lijepo rasporediti. Znate, nije da zubi mogu popuniti tek tako mjesto onog svog susjeda, jer se onda rastrče pa nastaju kakvi neredi u ustima koje je kasnije puno teže sanirati nego kad smo već se uhvatili u koštac sa tim na samom početku. Da, hvala vam lijepa na ovom odgovoru. Vjerujem da će naša gledateljica biti zadovoljna. To je što se tiče ovih manjih. Međutim, oni koji češće zapravo trebaju ove usluge u kojima ste vi apsolutni autoritet, a to su nadomjesci cijelog zubala i rješavanje problema bezubosti, ipak imaju nešto malo više godina i zadovoljni ste zapravo do sad odrađenim. Što kažu iskustva? Pa gledajte, teško je reći zadovoljan. Ja sam uvijek zadovoljan, međutim ja sam uvijek... Vi ste zadovoljni kad je zadovoljan pacijent. Zadovoljan sam kad je zadovoljan pacijent, to je svakako činjenica. Međutim, kad čovjek traži uvijek nekakve nove izazove u struci i tako dalje, onda uvijek gledate u daljinu. Ono što ste napravili, smatrate da je to normalno i da je to ono najbolje u momentu što ste mogli dati pacijentu. Mi imamo i nekoliko fotografija kao primjer, pa ćemo evo našim gledateljima pokazati kako to zapravo izgleda u praksi. Dakle, bezbolno je, to smo rekli. Započinje dijagnostikom koja je isto tako vrlo bitna jer govori puno. Evo imamo jedan primjer ovdje na fotografiji, dakle, parcijalno čini mi se da ne nedostaju svi zubi, nego jedan dio. Da, vi to ne vidite baš najbolje iz svog kuta zbog refleksije svjetlosti, ali naši gledatelji vide u ovom času. Možemo preći na sljedeću fotografiju. Evo, to je sad zdravi osmijeh, što je i cilj zapravo ovih emisija četvrtkom o kojima mi razgovaramo, ovo je konačan cilj. Ovdje imamo All on 4 metodu. Da, ovdje možemo vidjeti prvi hrvatski uradak iz privatnog sektora, odnosno moj uradak. Govorimo o zigoma implantatu pri jednom, ajmo reći, kombiniranom All on 4 nadomjestku.
Znači ovdje imamo i jedno i drugo zapravo. Tako je, vidimo na desnoj strani gornje čeljusti da je pacijent imao dovoljno kosti i u prednjem dijelu svoje čeljusti, dok na lijevoj strani nije imao apsolutno ništa od ponuđenog za kost, za smještaj implantata, pa smo morali onda naravno posegnuti za etažom više, kao što sam rekao. Ali to je dakle uobičajeno da se i kombinira jedno i drugo. Dakle, to možemo kombinirati uvijek. Dakle, ako imamo i djelomično ozubljenu čeljust sa svojim zubima i ako želimo izbjeći podizanje dna sinusa na bilo koji način, dakle, možemo isto tako fiksirati jedan nosač u zigomatičnu kost, drugi nosač malo mezijalnije, znači malo ispred njega i napraviti jedan most sasvim lijepo, uredno i solidno i to će brzo funkcionirati. Most se to zove i dalje, bez obzira što zapravo nema na neki način veze s mostom kakav smo nekad poznali. Naravno, ne radi se o brušenim zubima kao nosačima, već o samim umjetnim nosačima, dakle implantatima. Da, kod mosta je to zapravo pobruse se postojeći zubi i na njih se nadogradi. Tako je. Nešto morate uništiti da bi nešto nadomjestili. U većini slučajeva ovoga korištena. Upravo nam prolaze i snimke na neki način koje govore o tome kako pacijenta možemo opustiti nakon teških zahvata nekakvim masažama žvačne muskulature koji upravo na taj način onda omogućavaju što brži oporavak i povratak svakodnevnim aktivnostima. I onoj limfnoj drenaži o kojoj smo govorili i kombiniranju raznih metoda kako bismo smanjili što doveli zapravo postoperacijski tijek na minimum i odmah nakon operacije koristili svoje novo pomagalo. Upravo tako. To je zapravo i smisao da naše gledatelje informiramo o tome što je sve moguće i da zapravo lijep osmijeh nije uopće tako daleko. Ne, on je na dohvat ruke. Tako je. Doktore Trampuš, hvala vam najljepša na vašem vremenu, hvala vam što ste nam pojasnili evo i etažu iznad All-on-4 metode. To nam je novo, potpuno novo. Zigoma All-on-4. Zigoma All-on-4. Tako je. Eto ga. Hvala vam najljepša za ovaj četvrtak. Vjerujem da ćemo se družiti u buduće. Hvala vama što ste me pozvali.